Blagdan Svetog Stjepana slavi se u katoličkoj crkvi 26. prosinca, odnosno drugog dana Božića, u spomen na jednog od sedam đakona. Sveti Stjepan obično se umjetnosti prikazuje kao mladić s mučeničkom palmom u jednoj i kamenom u drugoj ruci. Danas crkva slavi blagdan Svetoga Stjepana, prvomučenika. Evo, sama riječ prvomučenik govori da je Stjepan prvi koji je svojim životom posvjedočio svoju vjeru u našega spasitelja Isusa Krista. Evo, drugo ime za Stjepana je zapravo Krunoslav. I zapravo ta riječ nam govori da je Stjepan okrunjen krunom slave. Evo ga. I on je primjer svima nama da i mi u svojemu životu zaista budemo svjedoci Isusa Krista, ne samo svojim riječima, već da te riječi pretvorimo u djelo, da budemo djelotvorni svjedoci Isusa Krista, evo, kako bismo mi jednom po završetku našeg života također bili okrunjeni tom krunom slave, kako bismo se radovali zajedno sa svetim Stjepanom u zajednici svetih. Evo, koristim ujedno i ovu priliku da svima onima koji nose ime svog nebeskog zaštitnika zaželim sretan i blagoslovljen imendan. Tradicionalno povodom ovog blagdana kreće i blagoslov kuća, odnosno obitelji. Tako je i ove godine, kao što je uobičajeno, u našoj župi kreće blagoslov zapravo obitelji. Blagoslov obitelji našoj župnoj zajednici započinje 26. na sam blagdan Svetoga Stjepana od 11 sati, a blagoslov obitelji po rasporedu trebao bi završiti 7. siječnja. Sveti Stjepan smatra se i zaštitnikom đakona i zidara, a njegovo ime prevedeno znači kruna ili vijenac.